Vidjeli smo kako su predstavljene etape za uvođenje eura, kako vam se sve čini, dakle iz perspektive banaka, hoće li biti sve spremno što se tiče i novčanica i samoga procesa? U ovom trenutku pripreme su u tijeku. Ono što je pred nama, mislim da to treba reći, a to je pojedinačno potpisivanje ugovora o snabdjevanju između svake banke i Hrvatske narodne banke koji će odrediti dinamiku i količinu snabdjevanja euro novčanicama i kovanicama u dinamici kako se bude dogovorilo. Pripreme su, mislim, u toku i mi osobno ne vidimo nekakvih većih problema u svemu tome. Ja bih vas još pitao vezano za prešutne minuse. Znamo da od 1. rujna vrijede nova pravila. Mnogo se govorilo u javnosti proteklih tjedana pa i mjeseci, ali evo možete nam istaknuti koje su tu najvažnije značajke. Nakon što su banke sa Hrvatskom narodnom bankom i sa Ministarstvom financija potpisale memorandum o razumijevanju, počela je zapravo priprema svih odredbi iz memoranduma. Dvije su stvari u svemu tome bitne. Sa 1.9. će početi snižavanje kamatne stope na maksimalni iznos od 7,31, što je, ja bih rekao, bitna relaksacija kamatne stope. Da se samo prisjetimo da je prosječna kamatna stopa na prešutna prekoračenja prema podacima iz 2021. bila 10,97, prema tome smanjenje od 10,97 na praktično 7,31 ili nešto niže je poprilično, ja bih rekao, veliko smanjenje kamatnih stopa. Druga stvar koja je bitna je da će banke do 30.6. iduće godine svakom građaninu koji ima u ovom trenutku ili dopušteno ili prešutno poslati novu ponudu u kojem će definirati nove uvjete, pri čemu treba imati u vidu dva ograničenja. Prije svega da novi uvjeti moraju biti takvi da ukupno zaduženje prekoračenja mora biti najmanje polovica zaduženja, mora biti dopušteno, dakle prešutno prekoračenje ne može preći više od polovice tog iznosa. I druga stvar je da ukupno prešutno prekoračenje ne može preći mjesečni iznos ukupnih redovnih primanja. To su dve, ja bih rekao, najvažnije stvari koje će se dogoditi počevši vjerojatno od 30.6. iduće godine. Pri tome, naravno, građani će biti u bitno povoljnijoj situaciji, moći će, ukoliko žele prestati u tom razdoblju sa prešutnim, bit će im omogućena odgovarajuće razdoblje za, ja bih rekao, ugodnu i normalnu otplatu tog duga. Prema tome, mislim da je ovo rješenje koje je na dobrobit svih građana i čini mi se da je to dobra vijest. Hvala. Hvala i vam.